Pa teško je to procjenjivati, jer mnogi su se vojni analitičari, a ja to nisam, kleli dan prije napada Rusije na Ukrajinu da rata neće biti. A sad smo vidjeli da je krvavi rat počeo i traje već više od 2 tjedna. Mnogi su se kleli da rata neće biti. Rata je uvijek bilo, od kad je svijeta i vijeka. I rata će uvijek biti. Za rat se treba spremati, a moliti Boga da se nikad ne dogodi.